Dobar dan, poštovani gledatelji emisije Lipa moja Slavonija. Danas vam donosimo kako je bilo na 19. smotri kolona 2 štuka u Orubici. Zato ostanite s nama. Kolona 2 štuka zaštićeno je kulturno nematerijalno dobro Republike Hrvatske, a izvodi se u mjestu Orubica. Već 19 godina održava se i isto imena manifestacija, odnosno smotra folklora, s ciljem očuvanja ovoga jedinstvenog običaja. Nakon nekoliko godina pauze, kolona 2 štuka izvedeno je i to od strane mladih članova kulturno-umjetničke udruge Marijana Lonosovića iz Orubice.
ponovo se u Orubici igralo kolo na dva štuka. Mladi Orubičani uz veliki pljesak okupljenih na 19. smotri folklora, koja nosi naziv po ovom zaštićenom kolu, pokazali su da tradicija i stari običaj i tekako žive. Hvala Bogu, uspjeli smo skupiti. Jedva su djeca od 10 do 14 godina plešu to kolo. To nije bilo dugo da se evo. Inače su uvijek izvodili dečki 18 godina, ali evo mi smo, hvala dragom Bogu, uspjeli skupiti tak mladu ekipu koja je to uspjela savršeno odraditi. To je kolo zaštićeno, znači pleše se od 1938. godine. Orubičko kolo na dva štuka upisano u registar Ministarstva kulture kao zaštićena nematerijalna kulturna baština Republike Hrvatske 2013. godine. Zaštićen je način izvedbe kola u kojem sudjeluje 32 plesača, jednak broj muških i ženskih. Od 16 muških plesača, 8 ih pleše dolje, a 8 gornjih tvori štuk. Prvo složimo dva reda muški, dva reda ženski, složimo se u kolo, odvajaju se, što bi se reklo, donjaci, to su ovi dole, logično. Onda zatim izlaze gornjaci koji su logično gore. Onda se u određenoj kitici gornjaci veru nama na ramena i stoje koliko? Tri kitice. Tri kitice. Stoje, skaču dole, rastavljamo se i više manje to je to, nije to neki spektakl, ali je opet nešto jedinstveno. Zaštićen je i način pjevanja. To je izvorna pisma u tri glasa i u dvije glide. Prvo ide uvodna pisma, žarko nam je uranilo sunce, i onda se na nju nastavlja palo inje. To je pisma koja zapravo ima jednu priču u kojoj je jedna mlada divojka ostala udovica i rodila na kraju sina Ivu. I na kraju to sve završi zaokruženo jednim šetanim kolom nabrzo koje se zove s onu stranu Save vode. Društvo danas broji 40 aktivnih članova, uglavnom mladih. To su djeca 6. 7. 8. razred koja idu na štuk, što bi mi rekli, a mi malo stariji smo dole kao temelj toga. I zapravo to nije ono zrelo kolo koje bi trebalo biti, nego s tim podmatkom, tako da ta pisma, što mi kažemo u tri glasa, nije baš kvalitetna, ali evo, sve da održimo tu tradiciju i da to ne izumre. Za par godina će oni biti malo stariji. Za par godina će oni biti donjaci, ali neko će mlazi opet biti gornjaci. Mislim, i bolje je što se mene tiče, on kaže da to nije zrelo, ali treba krenuti od neke nezrele dobi da bi to što kvalitetnije sazrelo. Imamo i najmanju skupinu, najmlađi član nam je 4 godine, od 4 do 7. I imali su već 6-7 nastupa, nastupat će sad prvi puta u Orubici. Problem nam je preko godine, ovo sad kad je ljeto, kad škola završi, onda možemo se skupiti, ali dok škola traje jako teško. Svi su nam na fakultetima, odlaze dalje u školu iz osnovne Zagreb i tako da je jako, jako teško. Pa preko ljeta smo tu svakako, a sad poslije kad završimo kut koji mili moji, di će biti posla, di će biti čega. Ali svakako plan nam je vratiti se u Orubicu i evo, nastaviti ovo što su naši stari započeli. Na smotri su se mogli vidjeti običaj i drugih krajeva. Pjesme i plesove svoga kraja izvela su društva iz Sisačko-Moslavačke, Požeško-Slavonske i Osječko-Baranjske županije. Kud Repušnica, kud Velimirova, kud Bjelovar, Jasenovac, kud Buk i naše dvije skupine. Sa svih strana nas zovu, iz Grubišnog polja, iz Vukovara su nam se najavili, tako da stvarno pročulo se evo.
za tu našu smotru folklora. Sa Orubicom nas vežu i nekakva prijateljstva i nekakve veze i mi smo tamburaši, plesači, jedan naš član je član vašeg tamburaškog sastava, Tkanica iz Orubice, pa evo kroz suradnju u ovim zabavnim i u folklornim dijelovima, tako smo mi došli posjetiti vas u folklornoj manifestaciji da bi se poslije družili uz ovaj zabavni dio vaših tamburaša. Inače dolazimo u Slavoniju svake godine, pokušavamo raditi razmjenu sa više kulturno-umjetničkih društava, ove godine je Orubica na redu. Ovo nam je prvi puta da smo u Orubici, dobili smo poziv od njihovog kuda da dođemo da budemo njihovi gosti, što smo evo mi vrlo rado prihvatili, iako danas nismo mogli nastupiti sa svojom točkom izvornog folklora, nastupamo sa pjesmama, našim izvornim podpapučkim pjesmama. A svaki kraj ima i svoje specifične pjesme i plesove. Svako kulturno-umjetničko društvo ima nešto što je zanimljivo, to jest ono što je specifično za taj kraj što ga čuva. Kao što Orubica ima kolo na dva štuka, tako Repušnica ima izvorno pjevano djevojačko kolo koje se zove Zaigralo. Znači, samim time što mi podržavamo njih u njihovom izvornom dijelu, tako će i oni vidjeti nas i naše izvorno kolo. Moslavina je recimo šetana pjevana kola i svaki dio ovakvim razmjenama i nastupima je da čovjek vidi šta izvorno djeguje neki kulturno-umjetničko društvo iz Dugog kraja. Da pače, mi ovo nismo često vidjeli i drago nam je da smo tu došli. Godine izdali i našu knjigu običaja, što je specifično za naš kraj. Imamo 16 običaja koji se protežu od početka zime, od prvog mjeseca do 12. mjeseca. Imamo neke druge stvari koje su specifične za nas. Naše spasovo koje je bilo i na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu. Dolazili su zbog našeg običaja spasova da vide kako to kod nas izgleda i pozvali nas na međunarodnu smotru folklora prije jedno 10 godina je to bilo. Manifestacija obogaćuje društveni život ne samo Orubice, nego i cijele općine Davor. 19. manifestacija je nešto što je u biti pokazuje nekad kako se živjelo u Slavoniji, ono, izvornu tradiciju, našu kulturu, naše običaje, gastronomiju i sve ostalo. I lijepo je vidjeti veliki broj ljudi, veliki broj kulturno-umjetničkih udruga koje su došle u Orubicu predstaviti sebe, svoje selo, svoju općinu, svoju noštiju, jer uvijek ima razlike između noštiji od mjesta do mjesta, iako smo svi Slavonci. Inače, uvijek se radujemo ovoj manifestaciji, uvijek smo, da tako kažem, sretni kada do nje dođe i kada smo evo tu prisutni, to možemo sve promatrati. Veseli i veliki broj mladih u folkloru. Iz godine u godinu sve veći broj mladih, evo i djeca ima sve više u odnosu na prijašnje godine, znači da je folklor taj koji u biti pokušava animirati mlade ljude i mlade i djecu da se polako posvete onome što su njihovi očevi, djedovi, pradjedovi, znači baštinili cijeli niz godina, tako da lijepo je vidjeti. Jer kulturno-umjetničke udruge nositelji su društvenog života u manjim sredinama. Kao i svako manje mjesto, tako i ovdje isto kut Fra Marijana Losovića je nešto što u biti nosi kulturni život same Orubice, društveni život. I evo, lijepo je vidjeti. U biti, ovo je manifestacija u koju se uključi cijela Orubica. Evo, ne možete vjerovati, i nogometaši, i vatrogasci, i svi oni koji su i bliže i dalje, oni koji su prije imali veze s kudom i koji nisu, svi se odazovu, svi dođu u pomoć, jer to je promocija same Orubice i općine Davor. Tako da još jedan puta veliko im hvala svima koji se odazivaju na ovu manifestaciju i koji doprinose svojim radom, dijelom, svojim rukama, svojim znanjem da ova manifestacija pronese, znači, ono što od pamtivijeka je, a to je ta tradicija i kultura same Orubice koju evo i dan danas možemo reći da je nešto što je staro stotinama godina i što nikad neće izumrijeti. Zato ne izostaje potpora općine Davor. Naravno, općina je ta koja je i kao manifestaciju Davor, tako manifestaciju u Orubici, da sve moguće načine podržava i uvijek će ju podržavati. To je naša obveza i naša dužnost. Ako općina neće, ja ne znam ko bi drugi trebao taj biti. Druženje se nastavilo do kasno u noć. Uz poznate orubičke specijalitete, šarana na rašljama, pohanog šarana, fiša, te neizostavne zvuke tamburice dobro poznatog tamburaškog sastava Tkanica. Tio Pazio, Tio Pazio, Tio Pazio, Tio Pazio.
I to je sve što smo za vas pripremili u današnjoj emisiji Lipa moja Slavonija. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Vidimo se ponovo i idući tjedan. Doviđenja.